Knjiga izlaska, 40. poglavlje. I prozbori gospodin Mojsiju, rekavši: prvoga dana, prvoga mjeseca, podigni prebivalište šatora sastanka. I stavi unj kovčeg svjedočanstva i zakloni kovčeg zavjesom. I unesi stol, te uredi ono što na njemu treba urediti. I unesi svijećnjak i zapali njegove svjetiljke. I postavi zlatni žrtvenik za kađenje pred kovčeg svjedočanstva i postavi zastor na ulaz u prebivalište. I postavi žrtvenik za žrtvu paljenicu pred vrata prebivališta šatora sastanka. I postavi umivaonik između šatora sastanka i žrtvenika, te unj uli vode. I postavi uokolo dvorište i objesi zastor na dvorišni ulaz. I uzmi ulje za pomazanje, te pomaži prebivalište i sve što je u njemu. I posveti ga, i sav njegov pribor, i bit će sveto. Pomaži i žrtvenik za žrtvu paljenicu i sav njegov pribor, te posveti žrtvenik, i žrtvenik će biti presvet. Pomaži i umivaonik i njegovo postolje i posveti ga. I dovedi Arona i njegove sinove do ulaza u šator sastanka i operi ih vodom. I odjeni Arona u svetu opravu, te ga pomaži i posveti, da mi služi u svećeničkoj službi. Zatim dovedi njegove sinove i odjeni ih u halje i posveti ih, kao što si posvetio njihova oca, da mi služe u svećeničkoj službi, jer će njihovo pomazanje biti trajno svećenstvo tijekom svih njihovih naraštaja. Mojsije tako učini. Onako kako mu je gospodin zapovjedio, tako on učini. U prvome mjesecu druge godine, prvoga dana u mjesecu, prebivalište bijaše podignuto. I podigne Mojsije prebivalište i učvrsti mu podnožija i uspravi njegove daske, postavi prečke i podigne mu stupove. I razape šator nad prebivalištem, a iznad njega postavi pokrov šatora, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju. I uze svjedočanstvo i stavi ga u kovčeg, postavi motke na kovčeg i položi prijestolje milosti na vrh kovčega. I unese kovčeg u prebivalište, objesi zavjesu za zaklanjanje i zakloni kovčeg svjedočanstva, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju. I postavi stol u šator sastanka sa sjeverne strane prebivališta izvan zavjese, i poslaga na njemu kruh pred gospodinom, kao što gospodin bijaše zapovjedio Mojsiju. I stavi svijećnjak u šator sastanka nasuprot stolu, s južne strane prebivališta, i upali svjetiljke pred gospodinom, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju, i stavi on zlatni žrtvenik u šator sastanka pred zavjesu, i zapali na njemu mirisni kad, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju, i stavi zavjesu na vrata prebivališta, i postavi kod ulaza u prebivalište šatora sastanka žrtvenik za žrtvu paljenicu, te prinese na njemu žrtvu paljenicu i jestivu žrtvu, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju. Umivaonik postavi između šatora sastanka i žrtvenika, te nalije unj vodu za pranje. Kod njega su Mojsije, Aron i njegovi sinovi prali svoje ruke i noge. Prali su se kada su ulazili u šator sastanka i kada su pristupali žrtveniku, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju. I podigne on dvorište uokolo prebivališta i žrtvenika, te postavi zavjesu na dvorišnom ulazu, tako je Mojsije dovršio posao. Tada oblak prekri šator sastanka i slava gospodinova ispuni prebivalište. I nije mogao Mojsije ući u šator sastanka, zato što se na njemu nalazio oblak i slava je gospodinova ispunjavala prebivalište. A kada bi se oblak podigao nad prebivalištem, djeca Izraelova bi kretala na sva svoja putovanja. Ali ako se oblak ne bi podigao, tada ona ne bi kretala na put do dana dok se on ne bi podigao.
jer oblak gospodinov bijaše nad prebivalištem danju, a noću bijaše na njemu oganj, na oči svemu domu Izraelovu za svih njihovih putovanja.